U Hrvatskoj iz godine u godinu sve se više budi svijest o važnosti volonterskog rada. To rezultira povećanjem broja građana koji žele volontirati. U udruzi Smart Riječkom volonterskom centru u bazi trenutno je oko 500 volontera. Dobra vijest da je sve više mladih koji žele volontirati. U zadnje vrijeme imamo jako puno nezaposlenih osoba, što je vrlo, mislim, logično s obzirom na situaciju. Rekla bih da su studenti možda najvećim dijelom ipak dio naše baze i općenito dio nekakvog svijeta volontera. S tim da tu imamo i učenika puno, dosta radimo sa školama u zadnje vrijeme, tako da ima jako puno učenika koji su isto zainteresirani i nadamo se da će onda i nastaviti nakon što izađu iz svojih ustanova. Jedna od ustanova koja potiče mlade na volontiranje je učenički dom Podmurvice. U domu se već četvrtu godinu provodi poseban program o volontiranju u sklopu kojeg djeluje i volonterski klub. Puno je različitih aktivnosti. Ono što je nama zaista važno u svemu tome je da učenici to zaista prihvate otvorenog srca, bez predrasuda i bez toga da im je teško odreći se svog slobodnog vremena. A s obzirom da su to učenici koji žive u učeničkom domu, oni dakle imaju za početak svoj školski program koji trebaju odraditi, a onda postoji jedan program u domu koji također trebaju odraditi i onda je ponekad djeluje teško pronaći vrijeme za to. Međutim, unatoč svim tim izazovima, naši učenici zaista puno volontiraju i na to smo ponosni. Jedna od učenica iz doma, Patricija Štriga, sa svojih 16 godina ima zavidan volonterski staž. Osim volontiranja u socijalnoj samoposluzi, prihvatilištu za beskućnike, domovima za starije i nemoćne, inicijator je i pokretač brojnih humanitarnih akcija. Naš dom već godinama ima taj volonterski program i samo su me, možda tako reći, ubacili. Htjela sam, pa ne znam, nekako mi je od uvijek bila želja da tako nešto radim i pošto sam imala mogućnosti, zašto ne. To je jako lijep osjećaj kad pomognemo nekome, samo ono katarzu koju doživimo i ljude koje poznamo, iskustva koja dobijemo, to je nešto, osjećaj koji se ne može ni za čime drugim usporediti. Angažman Patricije i učeničkog doma Podmurvice prepoznat je izvan Rijeke i Županije. Ovogodišnja nagrada Luka Ritz za nenasilje, toleranciju i humanost pripala je upravo njima. A koliko su volonteri važni, najbolje potvrđuje projekt socijalne samoposluge koji su pokrenuli volonteri i koji danas počiva isključivo na volonterizmu. Mi svaku subotu prikupljamo hranu po centrima, što naši građani baš dobro znaju i dobro prihvaćaju. I treba jako puno volontera. Ako idemo u nekoliko centara, mi moramo imati u svakoj smjeni 3 do 4 volontera u 3 smjene i to je baš potreban velik broj ljudi. Preko tjedna dijelimo tu hranu, za što nam opet trebaju volonteri. Nemamo nikog zaposlenog, jedini smo volonterski taj projekt koji stvarno počiva baš na volonterizmu i na volonterima. Tako da trebaju nam. A imamo volontere, imamo ih od srednje škole do penzionera. Stvarno jedan široki spektar ljudi. Nela Pujić volontirati je počela prije 5 godina u prihvatilištu za beskućnike Ruže Svetog Franje, a sada je aktivna u socijalnoj samoposluzi. Zaposlena je u ljekarni, ali vremena za volontiranje, kaže, uvijek nađe. Tjedno, barem 2 puta tjedno. 2 puta tjedno. I pa nije teško, jer u biti cijela obitelj evo je uključena u to i svi imaju razumijevanja i pomažu i tako da uspijeva se. Treba probati, teško je to objasniti. To je stvarno davanje evo sebe i srca bez ikakve, znači čovjek ne očekuje ništa za uzvrat. I onda dobije najviše, ali to je tako nešto što se ne može, ako se ne proba osjetiti. Ja tako pozivam stvarno ljude koji imaju vremena da se uključe u bilo koji projekt, jer pomaganje je stvarno jedno nešto što nas samo može oplemeniti. I Patricija uz obaveze u školu i u domu uvijek nađe vrijeme za volontiranje. Organiziram si vrijeme, uvijek imam i viška vremena, tako reći, mislim, koje ne potrošim, potrošim na sebe, ali uvijek se nađe vremena ako neko stvarno želi. Koliko god ljudi rade i volontiraju bez očekivanja nekakve nagrade, odnosno naknade za svoj rad, nagraditi ih ipak treba za njihovu motivaciju, za njihovo dijeljenje svog vremena i truda. Jedan od ovako simpatičnih načina kako možete nagraditi svoje volontere, odnosno organizacije, je nominacija za nagradu Volonteri godine, koju Smart dodjeljuje u suradnji sa gradom Rijeka i sa Primorsko-goranskom županijom. Nagrade najvolonterima bit će dodijeljene 5. prosinca na Međunarodni dan volontera.